Uz baklavu i sok dočekana je danas prva ovogodišnja grupa posjetilaca Panonike iz Vinkovaca. Majd Porobić, direktor javno-komunalnog preduzeća Panonika Tuzla, nije krio zadovoljstvo zbog dolaska gostiju. Posebno je drago da je ovo prva organizovana posjeta naših gostiju i dragi gostiju iz Vinkovaca. Naravno, oni su i ranije dolazili neki drugi ljudi, ali ovo je prvi put organizovano autobuskim prevozom. Evo, mi smo ih dočekali, malo ih počastili, uputili ih da znaju gdje je ono najbolje što je na Panonici, počev od jezera i ostalih sadržaja. I ono što mi je drago posebno da su to mlađa populacija gostiju koji će sigurno se oduševiti slanom vodom i svemu ono što Panonika nudi. Ovi mladi ljudi dolaze iz Vinkovačke župe Ćirila i Metodija, rekao nam je Zoran Goman. Evo, moja malenkost je župnik, velčas Anđelko Cindor, i tu je naš kapelan Mario Lešić, i naši župljani i dječji zbor i ministranti, dakle ljudi koji su evo svake nedjelje na svetoj misi, dakle na bogoslužima. Odlučili smo se za ovaj, ajmo reći, zemaljski raj. Mi u Hrvatskoj, dakle u Slavoniji, imamo Bizovačke toplice, imamo mi toplice i sve, ali na internetu kada sam vidio ovo, ja sam rekao odmah župniku da ovo moramo otići, to je nešto meni, kad se vide te slapove, kad se vide ta jezera, kad se vide te plaže, slika mi se pretvorila kao da je to Makarska rivijera. Znate, obišao sam dosta tih destinacija po Jadranu, jel, tu smo obitelji ja i ima dosta obitelji, jel, i odlučili smo se evo za ovaj dolazak ovdje, jer je prekrasno, ovo je nešto što stvarno treba doći vidjeti, uživati. Prije svega domaćinima bi se zahvalio na ovoj baklavi, na ovom osvježenju soka. A gostima se Panonika svidjela na prvi pogled. Sviđa mi se. Tek sam došao, nisam još bio ovdje. Ovdje ima jako, jako lijepo, sunčano je i da čeka da se okupam. Prelijepo je, stvarno prekrasno je. Izgleda kao more, Tuzlansko more. Stvarno mi se sviđa. Prekrasno je stvarno. Već sljedeću sedmicu svoj dolazak na Panoniku najavili su novi gosti iz Hrvatske i Mađarske.